Danas želje za uspjehom i što boljim rezultatom vrlo često rezultiraju ozljedama lokomotornog sustava, te vrlo često na određeno vrijeme sprečavaju sportaša da nastupa na sportskim natjecanjima i da se uključi u daljnji trenažni proces. Zato kroz ukazivanja na prevenciju i sugeriranja što raditi u takvim situacijama, preporučujemo rehabilitaciju NOVA, u kojoj se liječe sve vrste sportskih ozljeda. Pa, to je bilo 2011. kad sam slomio nogu biti i došao sam u Cedevitu. Naglasak je bio da trebamo rehabilitirati nogu. Pošto nismo znali gdje ćemo, što ćemo, rehabilitacija NOVA je bila prvi izbor. Tu sam go radio skoro pola godine i mislim da se vide rezultati. Najvažnije samo da je to oporavak uspio. Kakva je sad situacija? Sad je super situacija, mnogo bolje, još ima bolova, ali mnogo bolje nego što se bilo. Prije nisam doslovno mogao hodati kako treba, sad je super, igram dobro i veoma manje bolova ima nego prije. Ti ovdje je proveo više od 4 mjeseca. Nakon teške ozljede došlo je do velike atrofije mišića natkoljenice, kvadriceps i stražnje lože. I nakon fizikalne terapije koju je odrađivao isto tako kod nas, Jusuf je došao na Izomed i radili smo izokinetičku terapiju i treninge dok nismo doveli nogu do potpunog oporavka. Pa, imala sam neki ozljeda na donji dio leđa u vrijeme olimpijskih igara. U tom trenutku nisam znala zašto to se dogodilo. Onda sam došla ovdje na testiranje. Uglavnom, moje trbušni mišići su bili puno jači nego mišići u leđu. Lisin sport je trčanje, a nakon maratona tijelo je iscrpljeno čak iznad granica mogućnosti. Zato prava rehabilitacija za nju predstavlja brzi povratak na novu utrku. Kad sam u treningu za maraton, uvijek trčim neki jak polumaraton prije. Trčim taj polumaraton na 100%. Uvijek nakon toga imam upale u nogama. Onda dođem ovdje u vaku sport da bi mogla što prije oporaviti i vratiti u intenzivni trening.